tijeku i utvrđuju se sve okolnosti zapravo kako se upravljalo gradskom plinarom Zagreb opskrbom, da li je to bilo nekakve individualne odgovornosti i kakve individualne odgovornosti, odnosno u kojem je ona pravno, ajmo reći, aspektu. I onda osnovno rezultati te kontrole će biti dalje posredno provedeni. Dakle, za sad nemate nikakve? Za sad to nije gotovo, a što se tiče revizije, ona kao što znate završila, međutim za razdoblje koje je uhvatilo i ovo ranije razdoblje, još 2020. godine. Da ne bi došlo spajanja njihovih vodoopskrbnih područja sa našim vodoopskrbnim područjem, odnosno da spajanje njihovih komunalnih vodoopskrbnih poduzeća sa gradom Zagrebom. Grad Zagreb je ogromno vodoopskrbno područje, bio već sada ima najveći broj korisnika apsolutno u Hrvatskoj i u tom smislu spajanje dodatno manjih komunalnih vodoopskrbnih poduzeća sa vodoopskrbnim odvodnjom u gradu Zagrebu, mislim da ja ne vidim da je to nužno, a iz te perspektive razumijem i zašto se bune, jer se onda usklađuje to sa cijenama koje plaćaju Zagrebčani. Međutim, oni, tako da u tom smislu adresa, što su oni već iskazali svoje nezadovoljstvo, prije svega je ministarstvo i uredba koja to propisuje. Znači, mi u tom smislu definitivno nismo bili ni sretni s time da se njihova vodoopskrbna poduzeća spaja sa vijom.